Dobar dan, hrvatski narode. Nalazimo se na Pelješkom mostu. Ja sam Cvrtila Ivan. Dolazim iz Vrbovca, Zagrebačke županije, gdje sam rođen. Živio u Zagrebu. Imam vikendicu u Križevcima. Dolazim u misiju svoju vlastitu. Zavjet sam dao Bogu i rekao sam da ću imati najbolje hodočašće u svom životu. To se sada odvija. Ja sam krenuo od Križevaca za Međugorje. Sada sam bio sam u Međugorju i vraćam se iz Međugorja na Pelješki most. To mi je bio cilj da vidim Pelješki most, jer je sastavljen na moj rođendan 28.7. Ovaj mjesec za dva dana meni će biti punih 63 godine. To bi bilo sve. Ja sam ovako bos krenuo na put i bos ću se i vratiti kući. Ja vas lijepo pozdravljam.